Dobro večer, cijenjeni gledatelji, slijedi vremenska prognoza. Evo, kao što možete vidjeti, vrijeme će sutra biti katastrofa. Naravno, ja sutra moram ići u banku platiti kredit, a nemam auto, stoga vrijeme će biti užas. Koji uvijek u sve u mom životu, kad ja nekud moram ići, onda nastradam. Ovo sad što vidite, nemojte se s tim zamarati, to samo ja kužim, to ne kužite, vi to ne kužite, vama to ne znači ništa, ali zato ovdje možete lijepo vidjeti kako će vrijeme sutra biti grozno, jer ja naravno moram ići u banku jer je obaviti neke stvari, a nemam auto jer žena ide kod frizera, pa ti Zoki lagano na hladnoću, na snijeg, bez kape, bez kišobrana, bez rukavica, bez ičega, fino nastrada i uvati upalu pluća, jer kog briga. Ovo je vjetar, ali mi svi znamo da, mislim, niko ne zna kuće vjetar piri, to je tak nacrtano bez veze, vjetar piri. Znači sad piri ovako, nakon 5 minuta piri u kontrasmjeru, to niko ne zna kuće vjetar piriti koliko, tako da to mislim je bez veze nacrtano. Slijedi sad ćete vidjeti temperatura, tu isto ima dvije varijante, znači imamo plava varijanta i ima ova sad crvena varijanta, sad tu šta pogodim. To sam napravio dvije varijante, pa koja upali, ako pogodim. Evo možete vidjeti u subotu, ja sam planirao zvati kumove na roštilj i počastiti malo ljude da se najedemo, napijemo. Vrijeme će naravno biti grozno, čim sam ja planirao roštilj, odmah će vrijeme biti užas. Dok recimo u ponedjeljak kad svi rade i imaju obaveze i djecu voze i ono vrijeme će biti fantastično naravno, jer ne može niko doći na roštilj u ponedjeljak, pa će odmah biti vrijeme super. Ovo vam je vrijeme za Europu, ali nemojte baš to previše nešto vjerovati, jer to sam isto naškrabao u 5 minuta dok sam pio kavu tamo u kancelariji. Ovo vam sad isto pokazuje malo te krugove i to, jer mislim to je više za mene nego za vas da malo ja budem pametan i to. A sada ova dva znaka što ćete vidjeti, to moram pokazati jer ja ne znam da li će išta od ovoga biti, ali ako ne pokažem, a bude, onda me ljudi poslije tuže i kažu nije nam rekao. Eto.